Kud to vodi zapravo? Da je svaki sporazum sa Amerikom besmislen. Null and void, Potpuno je besmislen. Dakle, ti si ga potpisao s njim sad, za 6 mjeseci on reći, ja to rekao. Kad sam to rekao? Drugo, kad se promijeni vlast, neka nova američka administracija će to negirati. Dakle, ono što Trump uvodi kao političku tradiciju komunikacije sa Sjedinjenim državama, da nijedan sporazum sa Amerikancima ne vrijedi više od papira na kojem je napisan. Nakon 8 desetljeća stabilnosti u svijetu, naprasno smo ušli u doba neizvjesnosti. Doslovno pred našim očima se stvara novi svjetski poredak i ponovno se dijele ne samo karte, nego i mjesta za stolom. Gdje su tu Hrvatska i Europa? Danas razgovaramo sa stručnjakom za sigurnost, geopolitiku i informacijske ratove Gordanom Akrapom i bivšim saborskim zastupnikom, fizičarom i stručnjakom za obrambene teme Tončijem Tadićem. Pričamo o tome kakva je danas pozicija SAD-a. Podržavaju li nakon 7 tjedana Amerikanci Trumpove planove za Ukrajinu i svijet? Zašto svoje prijatelje tretira gore nego neprijatelje? Što Europa mora napraviti u toj novo nastaloj situaciji? Kako se u novim okolnostima snalaze Rusija i Kina, ako su uopće za njih to novo nastale okolnosti? I gdje u tom kontekstu stojimo mi, pa i naše susjedstvo, Zapadni Balkan? Gdje smo? Što se događa s Amerikom? Ti si rekao da ti ne pobjegni mi sad ti prvi. Gdje je sad Amerika? Je li prvi šerif? Amerika je sad tamo gdje nije nikad bila. Mislim da ni ekipa u Pentagonu i State Departmentu, barem ona stara garda, zapravo ne zna kako uopće ovo predstaviti sami sebi, a kamoli ostalim američkim saveznicima. Mi smo dakle unutar 2 mjeseca od Trumpove inauguracije već bili na rubu rata Amerike i Danske u vezi Grenlanda. Već je bila najava o zauzimanju Paname, a prijetnje europskoj sigurnosti u vezi Trumpovih vizija, rekao bih kvazi vizija o završetku rata u Ukrajini je teško i nabrojiti. Ali ti misliš da neće tako lako završiti rat u Ukrajini? On neće završiti rat u Ukrajini. Dakle, ja bih htio ovdje podvući još jednom. Trump nema blage veze o tome kako završiti rat u Ukrajini. To je druga stvar što on govori da ima. Kao što govori da ima rješenje za američku ekonomiju, za migrante, za sve. Ali to je tipični populizam. Dakle, populizam se definira kao politički pravac u kojem čovjek daje vrlo jednostavna rješenja za vrlo komplicirane probleme. I tako on funkcionira zadnjih 10 godina. Zašto ga ljudi vole, zašto glasaju za njega, to nek se zapitaju sami. Dakle, Amerika je danas u stanju zagorčati život svakom savezniku, a biti u dobre sa svim svojim tradicionalnim neprijateljima. I da budem ciničan do kraja, postoji samo jedan čovjek na kojeg Trump nikad nije i nikad neće povisiti glas, a to je Vladimir Putin. Gordan? Pa ja bih se referirao prvo na tvoju uvodnu rečenicu. Znači, mi nismo imali 70 godina mira, jer je i vrijeme hladnog rata je bilo sukob visokog intenziteta. To je praktički i danas mi vidimo hladni rat 2.0 u Europi koji proglasila Rusija protiv Europe, ali doću malo kasnije na to. Mi smo i tada, recimo u to vrijeme, imali cijelo vrijeme sukobe i ratova u drugim dijelovima svijeta koji su opterećivali. Ali Amerika je bila policajac tada. Svjetski, postavljala se kao svjetski policajac. Bila je Rusija, odnosno Sovjetski savez je bio drugi svjetski policajac i oni su posredno ratovali u brojnim drugim područjima ratova. Sjetimo se kako postoje taj takozvani treći svijet, nesvrstani svijet, koji je kao bio jedinstveni, protuteža NATO savezu i Varšavskom savezu, a između sebe su ratovali ko, da ne kažem kako. Prema tome, to je činjenica. S druge strane, slažem se što kolega Tonči kaže, ja ne vjerujem da će doći do mira. Prije možemo govoriti o nekom primirju, odnosno privremenom miru i stabilizaciji privremenoj. Jer ne može se ovakav mir jednostavno koji se sada pokušava nametnuti, da Amerika i Rusija pregovaraju o ukrajinskim resursima, da će Amerika kupiti energetske potencijale Ukrajine koje su Rusi privremeno okupirali. To su rješenja koja se bacuju javnost, ali se ne vidi jasni cilj, jasni ishodi ovoga što se razgovara. Tako da nema ni govora oko toga da mi sada možemo računati ne pravedan mir, nego stabilan, održujući mir koji će trajati duže od 6 mjeseci. Ali glavna je promjena da smo, mislim da ovaj bivši šef MI6, britanske obavještajne službe, jako dobro definira. Prije smo imali taj multilateralne organizacije i nastao se vodi neki taj policing i nije bilo svjetskog rata veliko. Ali sad imamo opet strongman, znači kao što na Jalti su bila 3, Stalin... Nemamo
Nema. Nema. Sad, recimo, znači do 2014. u Europi su postojale jasno dvije osovine koje su djelovali, funkcionirali, oblikovali naše živote u svim sferama. Jedna je bila Pariz, Berlin, Moskva, gdje su pokušali graditi energetsku, financijsku, sigurnosnu politiku, jer su polazili od postavke u razvoja uzajamnog povjerenja i da će financijsko-energetska povezanost i ovisnost između Europske unije s jedne strane i Rusije s druge strane jamči stabilnost i sigurnost. Da Rusija, pogotovo Putinova Rusija, a zna se njena velika strategija, to je porobljavanje, odnosno povrat na granice Sovjetskog saveza, neće 91. Znači 91. Tako je. Pa vidite da je to cijelo vrijeme ono što radi. A s druge strane je bila osovina Washington, London, Varšava, koja je cijelo vrijeme govorila Rusiji ne treba vjerovati. Danas mi imamo situaciju da Washington govori Rusiji ne treba vjerovati. Što se događa? Imamo drugu osovinu koja je stvorena i koja, ja mislim, temelj za stvaranje vrlo ozbiljnih, obrambenih i oružanih i sigurnosnih kapaciteta, a time i gospodarskih i društvenih, unutar Europe, ne govorimo o Europskoj uniji, nego o Europi, to je Pariz, Berlin, London, Varšava. Jer vi vidite, tamo gdje je Rusija, nema ni Londona ni Varšave. Na tome, oko te grupacije, mislim da se mi trebamo složiti, stabilizirati, ojačati naše kapacitete, jer tu je ne samo da, nebitno samo koliko će se vrti novac, normalno, to je bitno za gospodarstvo, to je bitno za razvoj, to je bitno za razvoj kapacitete odvraćanja i jačanje ulaganja unutar društva. Znači da novac više iz europski ne ide vanka. Ali to je bitno zbog jačanja europskih kapaciteta da Europa obrani svoje stavove, da ih može definirati, a ne da se dogodi da u hutiste se sprječavaju Britanci i Amerikanci. To je ta kapacitet. Mislim, cijeli taj pakleni plan Trumpa da će on sa Putinom nešto izdogovarati, pa onda njih dvojica poslije sa Ksijem je dječji naivan, jer pretpostavlja da nikog drugog na šahovskoj ploči svijeta nema, osim ta tri. Nema Europe, znači on isključuje Europu. To on misli. Međutim, postoji Europa, postoji Indija, postoji cijeli Daleki istok, ne? Postoji na kraju krajeva i zemlje Latinske Amerike. Dakle, postoji jedan golemi dinamizam na ploči koji stvara otpor svakom takvom njihovom pokušaju nametanja rješenja. Postoji Kanada. Mislim, navešću nešto što ljudi zaboravljaju, a većina Hrvata i onako ne proučava povijest. To je fašoda kriza 1890. Za većinu ljudi je to posve nepoznato. Dakle, 1890. Britansko carstvo je bilo svjetski hegemon. Dakle, današnja Amerika je mala beba prema tome. Znači, ono sunce nikad nije zalazilo, točno. To je tad vrijedilo. Dakle, nije postojao kontinent na kojem nije bilo britanske vojne sile. Dakle, non plus ultra. Današnja Amerika je mala beba prema tome. Pa ipak, ta Britanija sa svojim carstvom je 1890. došla kod Fašoda u Južnom Sudanu radi jednog sela na rub rata sa Francuzima. I onda su shvatili zapravo da iako su supersila, ne mogu funkcionirati bez saveznika. I onda se išlo na stvaranje Antante, onda se išlo na sklapanje saveza sa Japanom koji je tek nastajao kao vojna sila, onda se išlo na sklapanje saveza sa Brazilom u Južnoj Americi koji je taman tad kao i Japan nabavljao bojne brodove. Dakle, svaka supersila, kako god zabrijala da je jedna jedinstvena svjetski policajac, novi šeraf u gradu, prije ili kasnije i se probije do mozga da sami ne mogu sve rješavati. Dakle, ovom genijalcu će se to probiti do mozga kad tad. Uz uvjet naravno da nema u glavi možda neku žlijezdu. Ne? Ali je činjenica da Amerika ovakva kakva je ne može funkcionirati bez saveznika. Dakle, cijeli koncept američke sigurnosti se temeljio na saveznicima. Da i povijesno su potrebno saveznici. Povijesna su učila da su potrebni saveznici. Za njih odrađuju nešto. Da Amerika ne mora. E sad, problem je Europe samo u tome što smo se mi godinama uljuljkivali u razmišljanje da će za nas sve riješiti Ameri. Dakle, da karikiram, ne. Dakle, i to su nas uvjeravali. Mi prodajemo Rusima, mi od Rusa kupujemo plin, oni dobivaju novce od nas i oni su dobrice. Ako se nešto dogodi naokolo Europe, neka kriza, to Amerikanci za nas
Popeglaju. zašamaraju, ne? A mi proizvodimo lijepe cipele, lijepi namještaj, lijepe aute, lijepa vina, parfeme i mi smo jako pametni. Da, Srbiju je na kraju bombardirali Amerikanci, realno. Niko drugi, ne? NATO, ali Amerikanci. Pa nisu bili sami. Uz još jedan detalj. A to je da je zapravo 1950-ih počela ta mantra da se Europa zapravo ne mora naoružavati. Znači to se rješavati Amerikanci, ne, mi ćemo imati svoje vojne baze. Dakle, ne treba Njemačkoj da ima 50 pancer divizija. Znate, zadnji put kad ste to imali, napravili ste velike probleme u kvartu. Ne smije se ni Francuska naoružavati. Znate, bio je Napoleon pa ste isto zafantazirali. Britaniji ne treba velika flota. Nešto korveta i fragata za protupodmorničku borbu. Šta će antinosač aviona? Pa i nas vjerovalo da vam ne trebaju ni tenkovi, ni borbeni zrakoplovi, ni flota. Dovoljno su mali mobilne jedinice za misije. Ne? Dakle, Japani sa svoje strane uvjeren da mu ne trebaju nosači aviona, to će sve Amerika rješavati. I onda nakon 80 godina takvog drilanog pacifizma se pojavi lik koji kaže, a zašto vi ne investirate više u oružje? Mislim, kao su to kompletni idioti. Dakle, ljudi su radili ono što im je rečeno radi savezništva da rade jer smo saveznici. I on tip kaže, da, dobro, ali mi zapravo nismo takvi saveznici kako vi to zamišljate. Kad se prelomi ta paradigma, za 5 godina Ameriku u Europi i na daleko nešto koje niko neće trebati. I niko neće zanimati što misli neki lik u Washingtonu. Ma i prije. Jel su svjesni Amerikanci toga što im se događa? Još uvijek ne. Pitanje tko? Da. Pitanje tko unutar američkog establishmenta. Naime, zna se već zadnjih nekoliko desetljeća da, pogotovo zadnjih desetljeća razvoja modernih tehnologija, modernih obrambenih i oružanih sustava, niti jedan sukob, da ne govorim o ratu, nitko ne može dobiti samostalno. I to je ono što Kina prati već zadnjih 30 godina, analizira brojne sukobe ratova, tko s kim, kako. I prati zašto Kina drži Rusiju iznad površine da može disati, a ne da se oporavi praktički od početka ruske agresije na Ukrajinu. Zato jer je ne treba jaka i moćna Rusija, ali ne treba je ni Rusija koja će se raspasti, jer računajući na to da ide se u sukob sa SAD-om, odnosno s NATO savezom. Ma ne samo, Tajvan je ulaz na Pacifik. Znači mi govorimo o cijelom prostoru Indo-Pacifika. Ne samo Tajvan. Tajvan je vrata. Trebaju leđa. Jer ako Rusija ode za leđa, ako je Rusija koja se nalazi njoj iza leđa, kontrolira je zapad, onda Kina ima ozbiljnih problema, sigurnosnih izazova. I sad je tu problem, i to zna cijeli svijet. To zna cijeli svijet. Svi oni koji se bave strategijom znaju to. Da treba odvojiti Kinu od Rusije. Međutim, je li mudar potez za račun svih svojih partnera i saveznika odbiti sve partnere i saveznike da bi se povezao sa Rusijom? Jer s kim je sadašnja Amerika zaratila? Sa Kanadom, sa Meksikom, svojim sjevernim i južnim susjedom. Ujedinjeno kraljevstvo, nordijske države, baltičke države, Poljska, države koje su bile najčvršći saveznici Amerike u Europi, su je okrenuli leđa jer joj je draža je i slabija Rusija, jer su svjesni kakva je stvarna sposobnost Rusije i kakve su namjere. Ako se sjećaš, pa desetljećima Poljaci govore i baltičke države, ljudi, Putinu nije vjerovati. Zbog toga i toga, napašće, napravit će. Svi se govori, vi Poljaci. Isto kao što mi govorimo desetljećima ljudi, nije Vučiću i ovoj Srbiji za vjerovat, jer su agresivni. Pogledaj što su sada rekli, kao Srbija je jamac mira i konstruktivne suradnje na području 6 država Zapadnog Balkana. Pa mislite to da se nasmiješ grohotom, vi ste jamac sigurnosti sad bili. Razvalili ste Crnu Goru, razvaljujete Kosovo, razvaljujete Sjevernu Makedoniju i na kraju Bosnu i Hercegovinu. Glavni izvor nestabilnosti. Prema tome, Amerika će se, ako ovako nastavi, jer mi treba shvatiti jednu drugu stvar. Ipak treba gledati što predsjednik Trump radi, a ne samo što govori. Ako ovako Amerika nastavi, u roku od 2 godine Amerika će ostati samo sa Izraelom i sa Rusijom. Europa će se povezati sa drugim čimbenicima. Ako se sjećaš onoga, prva reakcija Kine nakon one katastrofe u ovalnom uredu je bila poruka Briselu, znači političkom Briselu, vrijeme je za našu suradnju. Put i pojas, kineski strateški projekt, Kina je radila sve 1 na 1. Nije htjela ni čut za Brisel. Ne želi razgovarati sa organizacijom, nego sa pojedincima jer tako je lakše upravljati i manipulirati. Sada je shvatila vrijeme za razgovor sa Briselom. I nije uopće nezamisliva situacija da će Europa ojačati se, organizacijski, financijski, logistički. Vojno je tek druga varijanta. Naime, Krešo, ako mi dođemo u situaciju da se mi moramo braniti oružjem,
To znači da su sve one sigurnosne kočnice koje jednoj državi i društvu stoje na raspolaganju se raspale. Rat se ne dobiva vojskom samo, on se dobiva prevencijom i odvraćanjem. A tu imamo potrebu razvoja kapaciteta cijelog društva. Odlučnost i odvažnost, onda se završi novo. I što se događa? Ukrajina, znači Europa, će se povezati u poslovnom i partnerskom smislu sa Kinom, sa zemljama, sa arapskim zemljama, sa Indijom i sa zemljama globalnog juga. I mi više sad ne govorimo o tržištu od 400-450 milijuna ljudi, ne govorimo o 3-4 milijarde. A s druge strane, Amerika ostaje sama. Evropa treba ojačati treba postati subjekt ponovo, ali ne samo financijski, nego gospodarski i politički, jer nemojmo zaboraviti. Ujedinjeno Kraljevstvo i Francuska su stalne zemlje članice Vijeća sigurnosti. I htio sam da dodati cijelo vrijeme govoriš o Briselu. Da li moramo cijelo vrijeme govoriti o Briselu plus London sad? Plus London. Da. To je sad novi trend, novi smjer koji krenuo. I plus Oslo. Plus Oslo, apsolutno. I plus Ottawa i plus Australija, Brisbane. Tako je. Perth. Prema tome, jer na sastanku onome u Londonu, znači Pariz pa London, ja zato upozoravam ove kolege s kojima razgovaram iz novinskog svijeta, nije Evropska unija. To je Europa, proširena Europa. Europa proširena. Jer znaju i Kanada i Norveška koja je dolazila i razgovarala i zastupala stavove nordijskih i baltičkih država, plus Australija i plus Turska. Svjesni su svih onih posljedica kratkoročnih postizanja bilo kakvog dogovora na uštrb teritorijalnog integriteta i suvereniteta Ukrajine sa Putinovom Rusijom. Evo jedna digresija, Erdogan lijepo sad hapsi kad je sve se raspalo, pa mu niko neće prigovarati što jednog protivnika za predsjednika hapsi i njegove suradnike. Naš predsjednik udruge političkih konzultanata završio u zatvoru. Je li mu to prvi put da hapsi? Nije, ali Luka izabrao timing, to isto govori da nema mu ko reći nemoj. Bliže se izbori, ali on to uvijek tako radi. Prema tome, to je ustaljeni obrazac ponašanja u Turskoj. Ali čak i bez Trumpa, čak i sa bilo kojim demokratskim predsjednikom, dakle iz demokratske stranke, koji radi pivot u Aziju. To znači da okoliš Europe ostaje na brizi kome? Europi. Dakle, koja je evropska interesna sfera? To je cijela Sjeverna Afrika do sredine Sahare, to je Bliski istok. I to je istočna Europa do granice Rusije. To su evropske interesne zone. I kad pogledate evropske dokumente, imate euromediteranski proces, koji je startao 1995. i imate istočno partnerstvo. Zašto je tomu tako? Pa zato što, koliko god govorili o globalizaciji, mi zapravo imamo lokalizaciju globalizacije. 70% robne razmjene se odvija unutar tog područja. Samo 30% ide prema Kini i Americi. Na Dalekom istoku 70% robne razmjene u tom području, dakle Kina, Jugoistočna Azija, Indija, Japan, Koreja. I jednako tako, a Amerika unutar sebe posluje. Dakle, ta tri pojasa su svjetovi za sebe koji interagiraju sa ostalima. Dakle, ako Trump želi izaći iz tog svog prostora i zatvoriti se samo u Ameriku, dugoročno će imati problema sa time, jer će izgubiti niti povezanosti sa ostatkom planete. A Europa, s druge strane, velim, čak i da nema ovih Trumpovih ludorija, bi morala biti faktor stabilnosti u tom prostoru koji ona smatra svojim interesnim zonama. Ali tu je Trump napravio uslugu, de facto je ono gurno nogom u Točno. tur i gurno je naprijed. Točno. Znaš što je on napravio? Znači, prvo otvorio oči brojnima. Doveo do promjene paradigme razmišljanja oko toga, imamo problem. I drugo, ono što ubrzao je procese. Znači, ovaj bijeli papir koji je jučer ujutro objavljen, bijela knjiga o obrani i jačanju kapaciteta odvraćanja Europske unije, nije od jučer. Znači, to je proces koji se radi već nekoliko godina. Samo ga je ubrzao. I to je jednostavno posljedica. I dodao bi to ono što si rekao. Znači, Europa će, i to piše u toj bijeloj knjizi, samo ne piše na takav izravan način, pokušati razviti svoje sposobnosti da brani trgovačke puteve, odnosno logističke pravce, kako bi osigurala svoje funkcioniranje. Ali to će raditi zajedno sa svojim trgovačkim partnerima, znači čitaj sa Kinom. Znači više nema situacije sada da će neko drugi dolaziti u Crveno more, u Tajlandski prolazi i Tajvanski i ne znam gdje već sve ne. Tu će se raditi zajedno, znači više nema ometanja takvih stvari, odnosno trebalo je biti u sljedećih 3 do 5 godina razvi se taj kapacitet. I to je taj prostor gdje Europa treba djelovati. Znači Europa treba iz objekta prestati subjekt. Opet se vraća na to. U Njemačka, odnosno ne Njemačka, Francuska i Ujedinjeno Kraljevstvo su stalne članice Vijeća sigurnosti.
Ovdje ću napraviti samo jednu malu pauzu da kažem da ovu emisiju radimo u suradnji sa portalom Pogled HR. Dakle, to je grupacija Media Solution koja ima kod sebe Novi list, Glas Istre, Zadarski list i Glas Slavonije. I tu su nam kolege iz medija koji će ovaj podcast prenijeti u tekst koji će se čitati. Dakle, ovo je prvi podcast koji se može i čitati doslovce svaku subotu nakon što se odgleda, ko nema vremena gledat. Portal HR, Pogled HR donosi ovakve analize, ovakve teme iz ovih regionalnih izdanja. Uvijek vikendom imaju na dodatna magazin izdanja, onda ih oni stavljaju na portal jer šteta je da ih tako malo ljudi pročita. I tu smo se mi pridružili i tako ta suradnja. Ako hoćete izravno ići na portal, imate na lijevoj strani vaših ekrana QR kod i možete odmah otvoriti i poslije emisije, a i tijekom emisije na vašem pametnom telefonu sami portal. Ok, ti stalno govoriš Kina kao da je to zadano. Mislim da neće se ipak nešto dogoditi neka promjena, da ćemo se opet vratiti Amerikancima. U ovom trenutku nije nesporno da Europa će moći htjeti surađivati s Amerikom ukoliko Amerika se vrati na one svoje temeljne postavke. Ja uopće ne sumnjam u to da je Europi bliži transatlantsko savezništvo i sa Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, ako neko ne želi sjediti s vama, hoćete vi inzistirati cijelo vrijeme s tim. A s druge strane, europska politika je konstruktivna. Nametanje mira i komunikacije i korištenje snage argumenta u međunarodnoj politici. Jer Europa je svjesna da korištenjem snage kao argumenta u nametanju vlastitih rješenja nikako neće dobro proći. A s druge strane, Kina je svjesna svih izazova s kojima se susreće i ona mora naći način kako izgraditi svoje pozicije da u svom strateškom planu do 2049. bude najmoćnija država na svijetu, a za 2 godine da možda preuzme određenu kontrolu na istoku tamo. Prema tome, a Europa opet ovisi o Kini i Kina ovisi o Europi. Kina ima veliku kontrolu nad velikim brojem pomorskih luka u cijelom svijetu, civilnih i vojnih resursa, i Kina ima kontrolu nad ogromnim brojem resursa, vrijednih zemljinih resursa u svijetu. Sjetimo se samo jedno digresija, znači kad... Pa Bor u Srbiji, oni su ga uzeli. I Majdanpek, sve. I kopaju samo bez tako. Bez milosti. I plaćaju naknadu, a ne plaćaju koliko iskopaju. Ako sjećate kad su se savezni povukli iz Afganistana, drugi dan su ušli Kinezi sa Talibanima i potpisali sporazum o korištenju rudnih bogatstava Afganistana. Je li to bila Trumpova greška? Danas baš čujem ovoga, baš sam slušao bivšu šefa MI6 koji je rekao da u stvari Trump je tu zeznuo s tim prvim potezom. To se uvalio Bidenu. Dakle, to je paradigmatično zapravo. S jedne strane pregovara sa afganistanskim predsjednikom Ashrafom Ganijem o tome da mu Afganistan zanimljivo prepusti polovicu svojih minerala. Dakle, ista priča kao sa Ukrajinom. Paralelno s tim teku u Kataru pregovori američke delegacije i talibanske delegacije, u kojim se talibanima obeća da će iz zatvora u Kabulu biti pušteno 1200 najradikalnijih talibana, da će prestati američki zračni napadi i da će se Amerika povući unutar godine i pa do 2. To je Trump dogovorio, Biden je samo realizirao. Morao, jer je potpisan sporazum. Potpisan je sporazum, a i osim toga položaj na bojištu su se naglo počeli pogoršavati kad su prestali zračni napadi i kad je ova iskusna ekipa opet počela voditi rat za njih. Dakle, da se vratimo na ovu cijelu priču sa Kinom, koja zapravo pokazuje nešto suštinski. Mi ovdje govorimo stalno o Kini, jer zapravo, da citiram Helmuta von Moltkea, načelnika generalštaba Kraljevine Pruske krajem 19. stoljeća, amateri se bave taktikom, profesionalci se bave logistikom. Dakle, ako hoćeš voditi svjetski rat, moraš da te imati gospodarsku bazu. Rusija, kakva god bila, ima gospodarsku moć jednaku zbroju gospodarstava Balkana, od Slovenije preko Mađarske, Rumunjske, Grčke, Bugarske i bivše Jugoslavije, Albanije i Turske zajedno. Dakle, ne vjerujem da iko od naših gledatelja očekuje da ta nakupina zemalja ima gospodarski potencijal voditi svjetski rat. Dakle, ako govorimo o ekonomskim silama koje mogu razviti vojni potencijal, onda su to Sjedinjene države, to je Kina i to je Europska unija. Kad govorimo o Rusiji, mi govorimo zapravo samo o njezinom nuklearnom potencijalu, koji je pak naslijeđen iz doba Sovjetskog saveza. O tome možemo kasnije više. Dakle, što se Kine tiče, Kini su strateški važna 2
pravca u gospodarskom smislu. Jedan je izlaz na Pacifik. Ona ispred sebe ima obalni pojas koji je zatvoren sa otočjem. Japanom, Tajvanom i Filipinima. Ona mora imati prolaz kroz to. Zna da će u slučaju bilo kojeg rata to biti blokirano i nije slučajno u rujnu 23. održana vojna vježba u korištenju kineskog nosača aviona sa zauzimanjem jednog od japanskih otoka, koji je bio službeni naziv. Kad pogledate Japansko ministarstvo obrane, njihovu web stranicu, svakog tjedna je neka kineska provokacija u japanskom teritorijalnom moru. Idu na Guam. Svaki tjedan. Guam kao vanjski otvor, praktički Dakle, preuzimanje potpasa. drugi kineski plovidbeni pravac koji je za njih važan je Južno kinesko more, kuda se ide prema Singapuru, gdje je plovidbeni pravac prema Europi. U tom području maltretiraju Vijetnam i Filipine, negiraju njihov gospodarski pojas, u njihovim gospodarskim pojasovima rad umjetne otoke. Međunarodni sud pravde je presudio u korist Filipina i Vijetnama, ali Kina rekla da ih se to ne tiče. Dakle, to je kineski pristup rješavanju problema. Ali kažeš, rade logistiku. Rade logistiku i kažu nam je bitna samo sila. Sad. Ako mogu samo još jedan dodat. Arktik. Kina pošto poto želi izaći na Arktik i postati arktička sila, ne samo zbog minerala, nego i zbog protoka roba i za sljedećih 30 godina kad se taj prostor kad se led otopi. Ali tamo su i ogromna rudna bogatstva. Točno. I tamo, ono što je problem recimo za Rusiju, i Rusija to shvaća, i u njihovoj velikoj strategiji je Kina koja se širi na sjever, njihov strateški protivnik broj 1. Ogromno kinesko stanovništvo na području Sibira i istočne Rusije koje preuzima kontrolu nad društvenim procesima, uključujući političke procese. I sasvim sigurno... Unutar Rusije sadašnje. Naravno. I preuzimaju praktički energetske izvore, i plinske i naftne, kroz društvene aktivnosti na lokalnoj razini i izlaze na Arktik. Kinezi su najbrojnije stanovništvo na tom području. A Kinez sluša kinesku partiju. Da. Mislim, ja bih podsjetio svi da je cijeli istočni Sibir od Amura na istok bio kineski. To su ruski carevi oduzeli Kini. Sahalin, Kamčatka, današnje područje Vladivostoka, dakle primorski kraj, kako ga zovu Rusi, to je bila Kina. Dakle, Kinezi zato vrlo štedljivo investiraju u ruske naftovode i plinovode u tom dijelu, jer to je otprilike isto kao da Arkan oduzme Hrvatskoj Đeletovce i onda hrvatska vlada investira u Đeletovce. Čekaj čovječe, mislim, čiji je to teritorij? Dakle, ako Putin govori da je norma ponašanja negiranje postojećih granica, po njegovom nahođenju, onda se to može univerzalno primijeniti i na ostale granice Rusije, ne samo na zapadne. Ne? I na granice Rusije, ali tu i Tajvan igra. Tako? Ako bi ovo rješenje na ukrajinsko bilo primijenjeno kao možeš uletiti i uzeti, To je činjenica. Argument snage ili snaga argumenta. I tu je zapravo problematičan ovaj Trumpov pristup. Cijela američka vanjska politika ovih zadnjih 80 godina se temeljila zapravo na međunarodnom pravu, na konvencijama međunarodnog prava, na velikim multilateralnim organizacijama kroz koje zapravo pokušavaš formulirati svjetsku politiku, ne, koju onda konsenzusom prihvaćaju svi i svi znaju kad neko iskače iz toga da zapravo radi loše jer radi protiv općih principa oko kojih smo se svi dogovorili. Definirati jednu takvu konvenciju ili sporazum iziskuje vrijeme, poznavanje i diplomatske vještine. Onda se pojavi čovjek koji kaže mene to ne zanima. Mene nijedan sporazum ne zanima, ja ću sve početi od nule. Kud to vodi zapravo? Da je svaki sporazum sa Amerikom besmislen. Null and void, Potpuno je besmislen. Dakle, ti si ga potpisao s njim sad, za 6 mjeseci on reći, ja to rekao. Kad sam to rekao? Drugo, kad se promijeni vlast, neka nova američka administracija će to negirati. Dakle, ono što Trump uvodi kao političku tradiciju komunikacije sa Sjedinjenim državama, da nijedan sporazum sa Amerikancima ne vrijedi više od papira na kojem je napisan. To je ključna tekovina ove Trumpove administracije. U samo ovih par mjeseci. Tako je. A gradilo se godinama. I desetljećima. I to svako slovo se je biralo. Pa evo mi još nismo ratificirali u granicu našu, iako smo se kao sve dogovorili sa Slovencima, upravo zbog tih svih, ovi presedan, dakle, onaj presedan. Možemo ići na pacta sunt servanda, ali on se to doista drži. Pri čemu tu je svijetlu tradiciju, ruku na srce, započela jedna druga
sveta krava američke politike. To je Bill Clinton sa famoznim Budimpeštanskim memorandumom. Ne. I to je jedan moment kojeg treba nacrtati ljudima zašto je do njega došlo. Dakle, ključ američke vanjske politike je zapravo nuklearno odvraćanje i nuklearni arsenal. Dakle, zašto on razgovara sa Putinom radi Putinovog nuklearnog arsenala? Zašto je Ukrajina morala praviti svoj arsenal? Pa zato što je li Clinton već razgovarao s Putinom? Clinton je razgovarao sa Jelcinom, zato kao nije Putin nije 100 godina na vlasti. Dobre, ali nije baš toliko, govorimo o mehanizmu. Čisto mi sad. Ali mi govorimo o kontinuitetu. Problem je u tome da ovo što Tonči govori, sad imamo diskontinuitet. A nek završi, znači imali smo, Clinton dogovara s Rusima. Ono što je suština cijele priče je nuklearni arsenal. Dakle, ti pregovaraš sa zemljom koja ima nuklearni arsenal. Zemlja koja nije nuklearna oružana, ta ti nije u fokusu. Ne? Dakle, pregovaraš sa Korejom, maltretiraš Iran koji je možda mogu imati i tako dalje. Zemlje koje nemaju arsenal ti nisu u fokusu. Zašto je Ukrajina morala predati arsenal? Zato što je netko u Americi procijenio, da li pokojni Kissinger ili neko treći, da nije dobro da postoji još jedan s kojim moraš pregovarati, koji se može u određenom ratu svrstati na jednu ili na drugu stranu i onda je najbolje tu varijablu u jednadžbi maknuti da jednostavno eliminiraš. Ne? Dakle, nema arsenala. Kako? Pritiskom sankcijama. Kako ćemo ih uvjeriti osim sankcijama? Tako da ćemo im potpisati memorandum koji ćemo im zajamčiti sigurnost u slučaju ruskog napada. I sad se pojavaju normalno američki genijalci i kažu, ali to je samo memorandum, to nije međunarodno pravno obvezujući sporazum. Svaki memorandum of understanding, memorandum o razumijevanju se temelji na načelu estopel. A načelo estopel u međunarodnoj diplomaciji znači da onaj koji ga potpisuje pri zdravoj pameti nastupa kao opunomoćeni predstavnik te nacije i da će se svi predstavnici te nacije uvijek ponašati dosljedno i konzistentno. U skladu s tim, zato se zove memorandum o razumijevanju. Tako je. Dakle, da će svi razumjeti taj problem i postavljati se na taj isti način. Dakle, ne može se nakon toga Obama postaviti na način da ga to ne obvezuje kad je počela cijela ruska pobuna u Donbasu i aneksija Krima, niti poslije njega Trump po sistemu ja ću možda poslati oružje ako mi srede Bidenovog sina, a ako ne ništa, ili Biden nakon toga koji je slao oružje ali na kapaljku. Postoje jasne obveze što znači arsenal. Da uvijek je kasno. Konzistentno je kasnije. Da. Zato jer su trebali trajni pregovori. Too little too low. Too little too late. Dakle, ono što je ključno, da je taj arsenal Ukrajina zadržala, ovog rata ne bi bilo. A, svi znamo to. I to je suština cijele priče. Dakle, kad mi sad neko govori, pa da, on pregovara sa Putinom, ima arsenal, super. Zašto ste ga onda uzeli u Ukrajini? To nitko od Amerikanaca ne može reći. Dakle, tu je konstanta koju je sad Trump žestoko podvukao da dogovoreno sa Amerikancima i potpisano sa Amerikancima zapravo ne znači ništa u nekoj idućoj administraciji. Jesu oni dogovorili na kraju Minski ili to bila više Merkelica? Ko je bio? Oni su ga svi dogovorili. Znači, ali onda ispada, znači, opet isto takav, znači svaki takav dogovor... Da, to je normandijski onaj format. Normandijski format, da. Ali hoću reći, znači, da po sadašnjoj praksi, znači sve što smo dogovorili, pišite, zeznuli smo vas. Zašto bi onda sada sporazum koji bi Trump nametnuo Zelenskom, u kojem on njemu nešto jamčio... Zašto bi vredio, Zašto bi on vrijedio? Što je najluđe, Trump mu ne jamči baš ništa, ali svejedno traži polovicu minerala. Ali čak kad bi mu jamčio, zašto bismo sada vjerovali da će taj sporazum vrijediti ako ovo iz 94. ne vrijedi? I hoće li ga se Putin držati? Neće. Već vidimo da se ne drže. Mislim, ovo sada što se razgovara kao da će Ukrajina mora prepustiti suverenitet nad Krimom i Donjeckom, Luhanskom, Hersonom i Zaporižjem. Ista priča kao i Sudetske oblasti. Točno. 30. Ista stvar. Znači, mi ćemo pustiti to Hitleru, pa se on neće više nikoga napasti. No. Ista stvar. Svi znamo da ide nastavak. Svima jasno gdje. Samo je pitanje vremena da se on demografski, financijski, organizacijski, logistički, vojno obnovi. Ajmo to reći. Znači, on se mora obnoviti u ovom trenutku. On ne može izdržati. On je baš potrošeni su. Potrošena je Ukrajina, ali su oni isto... Cijela Rusija je baš istrošena. 80% tenkova je nestalo. 80% oklopnih sredstava je nestalo. Međutim, ajmo sad ovako. Znači, ratovi se sada i u budućnosti će se voditi u oružanom smislu samo krajnje sredstvo nametanja vlastite sile. Jer ratovi su praktički nastavak političke nametanja vlastite sile ciljanoj publici na neki drugi način. Međutim, Rusi, koji je njima cilj? Obnova vlastitih energetskih postrojenja
izvoz energenata jer njima treba novac. Novac im treba ne samo za stabilizaciju vlastitog društva, nego za jačanje svog političkog i društvenog utjecaja izvan Rusije, odnosno u svojim političkim sferama, a njima je Europa sve politička sfera. Jer, znači već 10 godina na Zagrebačkom sigurnosnom forumu mi pratimo što se događa. Prije 6 ili 7 godina bio jedan kolega iz Litve, pokazao je strukturu političkih stranaka, lijevih i desnih populista, čije se vođe u prvom i u drugom krugu odlučivanja naslanjaju financijski na ruski financijski i energetski sektor. Znači, Rusi, zahvaljujući jačanju financijskih kapaciteta, ulaganjem u medije, ulaganjem u propagandu, ulaganjem u kulturu, ulaganjem u športske neke aktivnosti, ulaganjem u oblikovanje javnog mišljenja, mogu postići hrpu toga. Podijeli društva. Plus stvaran hladni rat. Znači, pokušaj ubojstva, sve što diverzije, sve što se događa već sad. Ali gledaj, sada, mislim, nije pretenziozno reći da kažemo da smo mi u ratu sa Rusijom već sada, ali ne zato što mi kao Europa to želimo, nego zato što želi Rusija. Ako pogledate zadnjih 10 godina, što se dogodilo u Europi, koliko ubojstava, koliko pokušaja ubojstava, koliko sabotaža, diverzija, paljevina, uništavanja kritične infrastrukture. Hakerskih napada. Pazite, ometanje GPS signala za zračni promet na području Baltika. Jel treba nama da se sruši jedan civilni zrakoplov zbog toga i da Europa shvati da smo mi praktički u neobjavljenom ratu s njima. Ali ne s naše strane, nego s njihove. Kad pogledate cijeli niz tih, nazovimo ih incidenata, na godišnjoj ih razini mjerimo više od 100. Znači svaki 2 puta tjedno mi imamo ozbiljan sigurnosni izazov za naša društva i države koji predstavlja Rusija, ovakva Rusija. Na tome, plus utjecaj na političke procese, ilegalno financiranje političkih stranaka. Bili smo Rumunsku zadnju, ali tako? Rumunska predsjednički izbor, ne? Rumunjska je samo zadnji primjer. Imamo cijeli spektar tih aktivnosti. Mi se bavimo sa tim. Imamo cijelu snim. Mislim, poslaću ti, ako ti želiš taj jedan dokument, jedna odlična analiza, pa možeš iskoristiti, staviti negdje u mediju. Stavit ćemo linkove. Genijalna analiza. I to je samo su pobrojani slučajevi kad je dokazana ruska upletenost. Otprilike 3 puta veći je broj gdje se sumnja njihovu upletanost. Pa dodao bih tome, serveri kampanje za katalonski referendum o neovisnosti su bili u Rusiji. Dakle, nema procesa koji na neki način destabilizira neku članicu Europske unije i NATO-a, a da tu Rusi nisu prisutni. Tako da smatram da je vrlo naivno razmišljanje unutar Hrvatske, koji gura jedan dio političkog spektra, da se mi možemo izvući iz svega toga tako da se svi sakrijemo pod stol. Pa će se nešto dogoditi i onda će oni mirno staviti dalje, to je samo trenutno. Neće. Ja bih podsjetio još jednom. Od ožujka prije 3 godine je Hrvatska na listi Rusiji neprijateljskih zemalja. Dakle, još uvijek smo tamo. Sve da Milanović ode u Kremlju, proskinezi legne pred Putina, se to neće promijeniti. Ali mi smo svakako na toj listi ne samo zbog toga što podržavamo Ukrajinu, nego i zato jer smo članica Europske unije i NATO saveza. Znači, Crna Gora nije nešto posebno bila u tom smislu istaknuta, međutim, srušena je crnogorska vlast, dovedena proruska struja i prosrpska i posebno sa ovim zakonom. Tamo se aktivno ruši sve. Tamo je zarobljena država. Ali to je država koja je zemlja saveznica u NATO savezu. I sada kad razgovaramo o procesu donošenja odluka, koji je najzahtjevniji proces u EU i NATO savezu, i to je ta ključna aktivnost koju Rusija pokušava postići. Znači, povećati broj država koje će imati dvojbene stavove u procesu donošenja konsenzualnih odluka. Znači, poput Mađarske sada u ovom trenutku. Više mađarskih konja. Mađarska, Slovačka, Crna Gora, povremeno se Turska javlja, znači nije jedan glas, nego 3, 4. I još ako se uspije pridobiti promijeni političkim procesima neke druge države, kao što je sad u Rumunjskoj, a promjene u Rumunjskoj osigurava i jamči Transnistriji opstanak i preuzimanje potpune kontrole. Znači, ovo je ruskoj pobunjeničkoj, ruskoj pokrajini koje se kontrolira pobunjeno. Ja sam baš pričao s nekim prijateljima, kaže da, ali Europa krši prava ovoga koji se javlja na predsjedničkim izborima. To je neuobičajeno. Međutim, osoba je zatajila izvore financiranja i prijavila je da njegova kampanja košta 0, a u pozadini vidite milijone eura. Bio je jedan kod nas Kolakušić, isto što je to radio. Da nije platio ništa u kampanju, na sve strane išlo nešto. A imamo ovih zadnjih 5 minuta, pa za ovaj dio koji ide na televiziji, ajmo malo samo o susjedstvo. Jer se trebamo bojati, znači Rusi su isto jako, ako su aktivni
svugdje, onda su vidite kako je aktivni u Srbiji, Bosni i Hercegovini i u regiji. Znači, kako mi Zapadni Balkan stojimo. Dakle, možemo biti sretni da je Putin zaglavio Ukrajini. Jer da je cijela priča u Ukrajini išla onako kako je on zamišljao, negdje 3 do 5 najviše tjedan dana, mi bismo ovdje imali velikih problema sa Republikom Srpskom i sa Srbijom, jer bi na pogon Rusije došlo do potpunog destabilizacije ovog dijela Europe. Po istoj logici tamo gdje su srpske zemlje, gdje živi srpski čovjek, to je Srbija. Ruski svijet, srpski svijet. Čak ne znam koji je prvi koncept, velika Srbija. Pa to što Tonči kaže u pravu je. Da nije, recimo, ovo što je potpisao sporazum u suradnji potpredsjednik vlade, ministar obrane Anušić, sa Albanijom, sa Kosovom, je strateški mudar potez. Pa vidimo da su ljudi bijesni u Srbiji, ne? Pa naravno, zato jer Srbija planira teoretski povlačenje Amerike s Kosova, a predsjednik Trump sasvim sigurno će povući vojsku sa Kosova, jer on neće htjeti braniti financijske i gospodarske interese demokrata koji se nalaze na Kosovu. Zašto bi to radio? Jer to mu nije u politici. Pitanje je hoće li Europa ostati. Ako se Europa povuče, njegov rad prema Kosovu je sasvim izvjestan. S druge strane, ono što je recimo pitanje za nas ključno je stabilnost i sigurnost Bosne i Hercegovine. Ono što javnost ne zna, odnosno manje je poznato. Mi nemamo problem toliko sa promjenama i manjim izmjenama Dejtonskih mirovnih sporazuma, nego sa izmjenama Vašingtonskih sporazuma, koji su mijenjali visoki predstavnici koji nam nisu bili skloni ne zato što smo mi bili Hrvati, nego zato što su oni imali određenih interesa koje i ti spominješ, koji spominjemo danas nekoliko puta. Od početka, znači, ratova na području bivše Jugoslavije, odnosno srpskih agresija na Hrvatsku, Sloveniju, Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, Hrvati u BiH i Hrvatska se suočava sa 3 strategije na teritoriju Bosne i Hercegovine. Jedna je strategija koja je pokušavala čuvati cijelu Jugoslaviju, to je ta vojna Jugoslavija JNA, koja je kasnije ustuknula. Druga strategija je strategija Srba iz BiH, secesijska. Hoće li se oni odjedini sa Srbijom ili ne, to je bilo pitanje. I druga je unitaristička, od Bošnjaka muslimana, koji su htjeli stvoriti jedna država, jedan glas, jedan čovjek, jedan glas. Ona politika koja je dovela do krvavog raspada Jugoslavije. Hrvati stoje cijelo vrijeme na zajedništvu da treba postojati jedinstvena Bosna i Hercegovina sa 3 konstitutivna i suverena naroda. I to je na pravcu koju mi trebamo ići. I Rusi rade i Srbi zajedno. Zavadi pa vlada, da vide timpere. Ne treba tu biti previše mudar i jednostavno povijest je tako. I to je ta politika koja se na cijelom području tih 6 država Zapadnog Balkana forsira. Ali znači aktivno moramo sudjelovati u tome. Možda će nam se da malo previše gledamo, kao što je Europa gledala svijet. Znači, mi moramo izabrati situaciju, želimo li pratiti, želimo li imati proaktivnu obranu ili želimo ulagati proaktivne napore kako bi mogli obraniti naše strateške interese Republike Hrvatske na tom području. Zašto mi ne smijemo imati strateške nacionalne interese na području Bosne i Hercegovine? Pa koji veći interes nego taj? Tamo živi hrvatski narod. Ne? Ali ne samo to. Nama je strateški interes stabilna, suverena Bosna i Hercegovina u sadašnjim granicama sa 3 konstitutivna i suverena naroda. Interes nam je stabilna, demokratska i deradikalizirana Srbija. Sigurno, i interes nam je... I da se uđe u Europsku uniju. Kad se za to steknu uvjeti. Uvjeti, naravno, mora ispuniti uvjete. Naravno. To će još kratko pred kraj. Što se tiče BiH, to nije samo naš interes, nego i naša obveza. Mi smo potpisnici Dejtonskog sporazuma. Ma je to ustavna. Ustavna kategorija. Jamci mira. Mi smo jamci mira unutar BiH i kao takvi imamo pravo komentirati stanje i predlagati rješenja. Mi smo imali samo jednu digresiju 2000. kad je došao kad Mesić Račan, politika, nas to ne zanima. Ali tada visoki predstavnici preuzimaju odluke u svoje ruke, bonske ovlasti i mijenjaju sve na štetu Hrvata. Isto kao što je Milanović evoluirao toga, neću glasat, pa neću glasovi iz Bosne i Hercegovine, pa sad se postavio posve drugačije pragmatično, što je dobro. Cijeli tekst iz današnje emisije možete naravno, kako sam već rekao, sa svim detaljima pročitati ako skenirate onaj link na lijevo, na ekranu na portalu Pogled.hr. Na kraju emisije pozivam vas da nam se opet pridružite na YouTube kanalu za ovaj drugi dio koji će biti sigurno zanimljiv. Vidite kako ovih 45 minuta prošlo. Tamo možete pogledati nastavak razgovora sa mojim gostima. Uvijek je to dodatno zanimljivo, opuštenije. Ne znam zašto isto se snima, ništa se nije promijenilo. Ovo kad ja kažem preplate se, kad vam piše tu nacrtano preplate se, to znači da se besplatno preplatite. Samo da vam dolaze obavijesti da ide nova epizoda i da pogledate neku staru ako ste je propustili, jer nećete vjerovati, sve jednako aktualni. One prije 2 mjeseca sugovornici su bili tako dobri da su sve rekli što stoji dan danas. Dakle, nije bilo bajanja. Mir pobjedit će se ili bit će ovako.
Gledamo se za 7 dana ponovo u subotu u 10. Sad ćemo opet malo pričati o tome tko su naši gosti za početak, jer morate znati tko je, s kime pričamo. Na onom prvom dijelu nemamo tako puno vremena, imamo onda blog i ostalo, pa onda to na šire komentiramo. Tonči, zašto ti nisi u Saboru? Jer ja mislim da bi u ovim momentima trebao neki takav glas razuma. Prvo, ti si fascinirani ljubitelj povijesti, jel tako? Ti znaš sve i svašta. Ja sam slušao tvoje predavanje o bitci u Lepantu i to bi slušao ponovo. I svaki cijelu večernji film smo gledali, niko nije rekao da prestaneš išta i ti si sve to tako objašnjavao ko da živimo tu bitku i imaš takvi detalja, tako da mi je žao da nema nekog glasa razuma tog tipa u Saboru. Znači, čime se ti baviš? Kratko se predstavi, samo da ljudi znaju sve. Dakle, nakon odlaska iz Sabora oformio sam bio think tank Euro-Mediteranski forum, koji je bio jedan... Odakle si ti? Ti si od Dalmoša? Da, sam inače Stari grad na Hvaru. Stari grad na Hvaru, zato. Da, u Splitu je osnovan Euro-Mediteranski forum. Euro-Mediteranski forum, ja sam bio predsjednik, pokojni Jakša Miličić je bio moj potpredsjednik, to je bio Igor Tabak i još čitav niz drugih ljudi koji su zapravo oformili prvi hrvatski specijalizirani think tank za vanjska i sigurnosna pitanja u euromediteranskom prostoru. Mi smo prestali postojati nakon 10 godina, 2018. Bili smo članica Euromesco-a, dakle Euromesco je Euro-Mediterranean Study Commission, dakle network od 107 think tankova kojeg financira Europska unija i koji za potrebe Europske komisije izrađuje studije o stanju na Mediteranu. S njim koordinira Europski institut za Mediterane iz Barcelone. Dakle, ove činjenice koje sam sad rekao ne zna niko u Ministarstvu vanjskih poslova i u tih 10 godina me nitko iz Ministarstva vanjskih poslova nije kontaktirao. 2014. je Euromesco, dakle Euro-Mediterranean Study Commission, stupio u vezu sa Strategic Studies Networkom. To je network od isto 100-tinjak think tankova iz Amerike, Azije i Bliskog istoka, s kojim koordinira Institut za vanjsku politiku Pentagona, da zajedno Strategic Studies Network i Euromesco naprave referentnu studiju o arapskom proljeću. Kick-off meeting za taj sastanak, za tu studiju je bio u Bangkoku u veljači 2014. Bio sam tamo, dakle ja sam među 20 autora referentne studije. I danas te niko iz vanjskih poslova ne zove, ne? Niko nikad me nije pitao oko bilo čega što Euromesco radi, što MF saznaje. Jer mislim, na svakom sastanku imaš dakle priliku razgovarati sa ljudima sličnog profila, sa think tankom iz Jordana, recimo, koje je stanje sa islamskom državom u okolici Jordana, sa ekipom iz Izraela, svih mogućih think tankova, od Mitvima, njihovog instituta za vanjsku politiku, do vojnih instituta. A naravno u Bangkoku je bilo i Kineza, i Pakistanaca, i Kataraca, i Indijaca, i Amerikanaca, i Rusa, dakle, možeš komunicirati sa svima. Ono što me naučilo zapravo ta cijela priča u Bangkoku je to, jer sam bio baš u radnoj skupini za nuklearno razoružanje, je to da... Samo da kažemo, zadržim se. Znači, ti si nuklearni fizičar, kako opisuješ sebe profesionalno? Ja sam znanstveni savjetnik Instituta Ruđer Bošković. Ali uža specijalnost je nuklearna fizika. Fuzija. Dakle, fuzija. Ja sam koordinator za istraživanje fuzije u Hrvatskoj, dakle Hrvatske fuzijske istraživačke jedinice. Član sam znanstveno-tehničkog odbora Euratoma, član sam ekspertne skupine Europske komisije za fuziju, član upravnog odbora Europske agencije za fuziju, član skupštine Eurofusiona. Pa onda logično da si bio u toj komisiji, znači, zato sam to htio reći. Uglavnom, kad smo već tamo bili, onda smo razgovarali. I to ono što je bilo interesantno, to je da je društvo koje se bavi sa nuklearnim razoružanjem u Kini, Rusiji i SAD-u se obiteljski poznaje. Dakle, kako ti je žena, kako su djeca, ajmo na pivu. Dakle, kad se govori o nuklearnom sukobu o kojem ova ekipa lunatika iz Moskve mašta, onda sam posve siguran da to društvo iz Rusije koje sam tada upoznao im komunicira sa svojim bazom. Škvadrom iz SAD-a, Kine i Indije i ostalih i objašnjavaju čita ljudi, mislim, jeste vi normalni, znate što to znači? To znači zapravo to i to i to, ne ide to samo tako. Dakle, tad sam shvatio zapravo da u tim velikim networkima think tankova se jako puno toga može saznati, puno toga proventilirati, saznati razne ideje koje se kreiraju, ali mislim, apsolutno mi je najjače to što onda na kraju netko iz Europske vanjske i sigurnosne ekipe iz Brisela i naša sadašnja koordinatorica za Mediterana krenu komunicira s Euromeskom.
oko toga što će raditi na Mediteranu, a Euromesco komunicira sa Euromediteranskim forumom. Ali nema direktne komunikacije nikada. Neko uvijek je via Brisel, uvijek je to negdje u oblacima. Ali to je baš je šteta. Znači, mistificirano. ja mislim da općenito mi slabo njegujemo postavljanje naših ljudi u općenito institucije po svijetu. Dakle, meni su Ovo rekli čak nije institucija, ovo je nevladin think tank. A još važnije, to su neformalne. Čekaj, Dakle, ima još jedan veći biser. Jesi kad čuo za FEMIZ? no. Naravno, to niko u Hrvatskoj ne zna. FEMIZ je Federacija Euromediteranskih ekonomskih instituta s kojim koordinira Ekonomski institut za Mediteran iz Marseja. Ja sam bio na gost njihovog godišnjeg kongresa 2010. Nitko iz Hrvatske ne zna da to uopće postoji, a kamoli da su članovi toga. Da li je Hrvatska gospodarska komora članica Euromediteranske koordinacije gospodarskih komora? Naravno da nije. Ne? Iako Europska unija ima potpisane sporazume o slobodnoj trgovini sa svim članicama mediteranskog bazena. Ja ih imam na mom laptopu. Da li je to neko od Hrvatskog ministarstva gospodarstva ili komore zatražio ili analizirao? Naravno da nije. Poslije ćemo i mi ovaj podcast dovoljno pričati. Ajmo se vidjeti. Znači, ti si izvanredni profesor doktor znanosti. Gdje si prorektor? Sveučilište obrane i sigurnosti, dr. Franjo Tuđman. To je ovo naše unutar tamo vojarne. Na Črnomercu. Na Črnomercu, kao više vojno u učilište. Kako se zvalo? Otprilike, znači vlada je prije 3 godine donijela zakon o osnivanju sveučilišta obrane i sigurnosti, dr. Franjo Tuđman, kako bi proces edukacije i obrazovanja budućih časnika i osposobljavanju oružanih snaga imao tu samostalnu sveučilišnu domenu po uzoru na brojne države iz NATO saveza i Europske unije. Tako da je ovo sveučilište osnovano, ekipa koja je sada rektori i prorektori i praktički uprava koja gradi sveučilište posljednjih 1,5 dana upravljamo procesima i mogu reći da smo mi u 1,5 dana postigli jako puno. Ubrzali smo procese znatno i u tih 1,5 dana smo prošli proces koji su osnivači očekivali da će biti negdje trebati u 4-5 godina. Ono što mi sad recimo radimo, mi pokušavamo transformirati cijeli sustav i način razmišljanja kako bi pojačali taj sustav domovinske sigurnosti. Ne govorim ja uzalud da je oružane snage su tek posljednja instanca koja treba braniti neku državu. I mi radimo u skladu sa našim zakonima, pokušavamo jačati kapacitete domovinske sigurnosti kako bi se društvo ojačalo kao takvo. Kako bi znalo prepoznati prijetnje, kako bi znalo reagirati, znalo uskladiti svoje napore, a ne da bude raštimani orkestar. I u tom pravcu mi idemo i razvijamo i nove studije i razvijamo načine na koji promišljati da ljudi stručnjaci koji izađu sa našeg sveučilišta mogu donositi sukladno našim iskustvima iz Domovinskog rata odluke u situacijama više ili niže informacijske neizvjesnosti. Jer prvo trebate naučiti ljude da donose odluke. Pogotovo časnici. Časnici moraju donositi odluke, pogotovo u višim razinama u životu i smrti. Znate, to nisu šale. S druge strane, učiti ljude kako donositi, razlikovati, ovo što je rekao Tonči, između taktike i strategije. Kako prioritizirati, odnosno učeniti, suočiti se sa brojnim problemima i izazovima. Tako je. I staviti listu prioriteta. Što nam je stvarno bitno da se sada pozabavimo, idemo se fokusirati i usmjeriti na to, pa ćemo kasnije druge stvari rješavati. Koji su nam interesi? Naravno, tu treba znati i profilirati i definirati strategije. Na primjer, naša strategija nacionalne sigurnosti je već sada zastarjela. Treba mijenjati, treba prilagođavati. Način života, način razvoja modernih sukoba zahtijeva ne kao što je nekad bilo svake 3-4 godine evaluaciju postojećih ključnih strateških dokumenata. Svakodnevna evaluacija. Svaki godinu dana. I druga stvar, što je recimo jako bitno reći, oružane snage su u funkciji države. Strategija nacionalne sigurnosti nije ključna strategija države. Ključna strategija ili velika strategija države je strategija razvoja. Sve ostale strategije moraju biti u njenoj funkcionalnosti. Imamo li je mi? Imamo strategiju razvoja, samo je treba, kažem, cijelo vrijeme nadopunjavati. Što, još više turizma ili? Pa nije, mislim da nije. Mislim da ona ima... Mislim, gdje se dukla pa ova nova tvornica municije i svega? Očigledno će Europa rast gospodarski na vojnoj industriji. Pa vidjeli smo da je, i to ono što smo govorili na prvom dijelu, Europa je shvatila, nažalost na primjeru Ukrajine, da nema trajnog mira bez jamstva da možete obraniti sebe i svoj sustav, svoje interese u slučaju potencijalnog napada. Jer onog trenutka, sad govorimo o racionalnim napadačima, ako racionalni napadač procijeni da će mu više štete biti ukoliko vas napadne, nego što će dobiti koristi, odustat će od napada, pokušat će naći negdje drugi način. Iracionalni napadač će pokušati ipak proći i napast, ali ćete se obraniti.
Ali ako nemate sposobnost odvraćanja... Pregazit ćete. Ja mogu reći recimo jedan slučaj, to je bilo prije sada već 10-11 godina. Bio sam na jednom zatvorenom sastanku bili su i načelnici stočara nekoliko država. I jedan koji je, za čije znamo sigurnost, za oružane snage da imaju određenih sigurnosnih izazova u smislu organizacije i funkcionalnosti, pitamo ga, dobro, kakvom su u stanju vaše oružane snage? Kaže on, u stanju su odgovoriti učinkovito na svaku prijetnju s kojom se možemo suočiti. I mi ga stanemo i pogledamo, on se nasmije i kaže, radnim danom od 8 do 16, za ostalo vrijeme me ne pitajte. I pregazilo ih poslije, ili nije? Nije. A nije, dobro. Nije. Ali to je ta paradigma s kojom se mi danas suočavamo. Mi moramo shvatiti da je sigurnost, pitanje sigurnosti leži u ishodištu svih naših razvojnih kapaciteta. Apsolutno. Novac, kvalitetan novac, investicijski novac. Ja nisam ekonomist, ali znam da vam siguran i pouzdani zdrav novac neće ulaziti u nesigurna društva i u nesigurne države. Apsolutno. Pa to nas se nama... I to je, ako dopuštaš, najbolji odgovor na teze da će ovaj plan Rearm Europe izazvati dodatnu inflaciju. Koliko bi inflaciju izazvao Putinov napad na Baltičke zemlje ili Putinovo osvajanje Poljske, koliko bi inflaciju nama tu u našem dijelu svemira ili odlazak Mađarske u njegov blok. Točno, ili upad Srbije na Kosovo ili srpski rat sa Makedonijom. Ne? Imam sad dvije teme. Znači, ti si imao, ili imaš još dalje, ako se ne varam, institut za hibridne prijetnje. To je nevladina udruga koju smo zajedno pokojni profesor Miroslav Tuđman, ja i još par prijatelja koji smo umirovljeni pripadnici bili obavještajne zajednice sigurnosnog sustava organizirali upravo kao taj skup ljudi koji svojim znanjima i iskustvima mogu pomoći u jačanju društva, ali i definirati naše politike na EU i NATO sceni. Ali sad, gledajući u tom kontekstu, znači stalno spominjam nuklearno naoružanje, ali ja tvrdim da su te društvene mreže koje sad Trump ima uza se, koje ima ih ovako, niko nije mogao tako s njima upravljati kao što on može, i Musk i onda će ga ovi drugi isto poslušati, pa okidaju barijere, pa Kinezi imaju svoje mreže, Europa nema ništa. Umjetna inteligencija, Kinezi imaju, Amerikanci imaju, mi nemamo ništa. Dakle, nije stvar samo oružja, nego razvoj te tehnologije koje je Europa apsolutno predala jednima ili drugima. Pa to sam i rekao. Znači, mi trebamo razviti te sposobnosti zaštite ne samo teritorijalnog suvereniteta, nego informacijskog, odnosno kognitivnog. Ti znaš da će ovaj titl na ovoj emisiji biti srpski? Pa zašto ne? Sve što ste oba rekli, umjetna inteligencija automatski u ovom trenutku piše da je srpski. Mene i onako Srbi vole u zadnje vrijeme. Ne, ali to im je, znači moramo se, ovo što se rekao, imamo taj već doslovci, imamo već sad primjer da se moramo izboriti za suverenitet u digitali da naprave razliku. I u digitalnom svijetu. Jer recimo postoji web stranica, ja sam dobar sa osnivači, njeni financiraju Google, oni snimaju iz 100 država svijeta, negdje 800 TV i radio kanala snimaju i medija, ja mislim, snimaju ih 24/7. I rade digitalne kopije, digitalne blizance i digitaliziraju ih i automatski ih prevode na nekih 200 jezika. I imate besplatan pristup. Daj mi adresu. Zašto kad završim? Ne, genijalna je priča. Znači, toliko je ta moćna javnost danas mreža i operacije utjecaja. Zato sam rekao, informacijama, sa novcima Rusi mogu jako puno toga učiniti. I to je taj problem s kojim se mi suočavamo. Poseban problem za tehnologiju Sjedinjenih Američkih Država, gdje smo mi sad došli u situaciji, ispravim ako griješim, velikih tehnoloških tvrtki i njihovog imperijalizma, gdje oni pokušavaju preuzeti i preuzimaju ingerencije države. Bez odgovornosti naravno, države. I ne samo to, nego i pokušavaju nametnuti pravila ponašanja djelovanja u digitalnom svijetu. I definiraju što i kako treba napraviti. To je poseban izazov za nas. Berlinska deklaracija iz prosinca 2020. za vrijeme njemačkog predsjedanja Europskom unijom je odličan primjer kako treba raditi. I mislim da se nedavno su neke tvrtke ovdje pokazale da Europa kreće u razvoju vlastitih digitalnih sposobnosti i aplikacija. U slučaju, a mislim da Europa ima znanja, sposobnosti, sredstava i mogućnosti da se u najkraćem mogućem vremenu, znači od 12 do 24 mjeseca, to je moja onako recimo to amaterska procjena, se razviju sustavi gdje će Europa donijeti direktivu i reći od sutra prelazimo, brišemo Microsoft, nema više Oracle, nema više ne znam kojih aplikacija, prelazimo na europske sustave. Ili nema Facebooka, imamo europski Facebook, da nas svako kopirati. Ali sad zamisli taj udar 20, 25 ili 30% udar na vrijednost tih dionica. Jer što smo rekli, mi imamo te novce, oni vuku novce odavde tamo. Tako je. Samo još nešto. Znači, predsjednik Trump kad govori cijelo vrijeme da je Europa u suficitu u odnosu na Ameriku. Robe.
Robo, ali zaboravlja ovo digitalno, Usluge. ali digitalni svijet zaboravlja. Usluge su znatno više u korist Amerike. Apsolutno, dominantno. I ako se taj instrument uzme Americi, uvjetno govoreći uzme Americi, Kini, Europa, stvori svoj digitalni suverenitet, Rusi ga imaju. tako je. Pa sve države i sve zajednice koje žele osigurati i jamčiti svoju sigurnu budućnost moraju brinuti o svom teritorijalnom, informacijskom i digitalnom suverenitetu. Imamo Bez cijelu toga- epizodu o tome, tako ćemo staviti link ovdje, pogledajte tu cijelu epizodu, jako je gledana o tom digitalnom suverenitetu, kad smo otkrili što se sve ne zna o Hrvatskoj, a što se sve zna o nekim drugima. Tonči, ti si Cijela nešto. Europska unija zapravo je kompliciranija u donošenju odluka nego SAD ili Kina. Mislim, budemo realni, to je unutarnji problem Europske unije, što sve mora biti konsenzualno. Mislim, na kraju krajeva sjedim na upravnom odboru Europske agencije za fuziju, pa znam koliki je cirkus donijeti odluku o bilo čemu. Jedna zemlja se može javiti i reći, meni se to ne sviđa i onda se sve Mijenja ponovi. zarez. Ali istodobno, to je 500 milijarde stanovnika sa ogromnim gospodarskim resursima, sa ogromnom količinom novca, koja je mjerljiva jedino sa SAD-om i sa Kinom. Samo je stvar način donošenja odluka. Europa I je- znanja. Da, i Znanje, ne ne možemo govorimo, znanja da. jako puno. Užasno puno. Dakle, trenutno postoji europski projekt za kvantnu kriptografiju u kojoj se ulaže golema lova. U njemu sudjeluje i naš institut i još neki fakulteti iz Hrvatske. Dakle, postoje istraživanja u sferi nuklearne tehnologije, postoje istraživanja u sferi svemira, podmorskih istraživanja. Dakle, radi se puno toga, ali ne toliko spektakularno, ne toliko javno. U Americi su sva znanstvena istraživanja uvijek spektakularna jer oni nemaju sustavnog državnog financiranja, nego ih financiraju Biznis. iz fondova ako nešto lijepo kažeš. I onda svaki mjesec dana moraš reći neku senzacionalnu vijest i onda ti daju lovu. I onda normalno mediji koji ne čuju ništa iz Europe. jer Prenose nisu američke. Tako da svaki postolar napravi Ja cipelu, kaže evo ja napravio cipelu. Ne, Ja sam mislim, apsolutno zato da. za ovo kad smo Rimcu dali ove novce, kao svi mi, evropski porezni obveznici, da to radi u Hrvatskoj. Pa to je bilo super. Pa i da propadne, to je research and development u Hrvatskoj. I zato je taj novac namijenjen kao venture de facto capital bio. Možda uspije, možda propadne. Pa, hoćete Gdje reći su da plaće? sa tom podlogom, sa tom znanstvenom podlogom i sa novcima koje imamo, ja uopće ne dvojim da će Europa bilo što od toga napraviti. Samo je inercija u donošenju odluka i njihovoj Pa implementaciji. dobro, ali mislim da je Trump tu dao baš dobar kick Tako svima je, i da će tako se tu nešto u tim strukturama... to je- Otvara oči i ujedinjuje. Ajmo da vas testiram Prema par tome, teza. dobar. Kad pogledaš ovako, onda je Trump dobar. On je jako dobar Katalizator, za katalizator. Europsku uniju, da. Naravno. To su dva čovjeka koje će Europa mora dignuti zlatnu bistu. Jedna je Vladimir Vladimirović Putin, koji je Europi otvorio oči da mora napraviti nuklearni revival. Dobro, njemu ne baš zlatno, I ajde. da mora razviti obnovljive izvore, tako da je u konačnici ne treba ruski plin. Tu se recimo vidi je ta fantastično, strateški pristup kad Francuzi nisu baš zatvorili nuklearke, a Njemci za zelenih bi zatvorili sve. To je Ali najveći zamisli misterij. katastrofe. Znači, Njemačka, oprosti, to je tvoja struka, ali ja kao, znači, jer ja sam isto inženjer neki, Njemačka gasi nuklearke u ime zelenih politika i pali termoelektrane na ugljen. To je još gore. To je Mislim- samo pogledno. Ne, to su apsurdi. Mislim da je to vidite, bilo potpuno ludo, a još je luđi kad shvatiš da je tu odluku radi koalicije u Donjoj Saskoj sa zelenima donijela Angela Merkel, dakle žena koja je doktorirala nuklearnu fiziku. Oca je sina Duha Svetoga. Mislim, dakle, to je totalno suludo. Ajde Dakle, da pitam dvije da. situacije iz susjedstva koje onako, mislim, provlačim te teze, jer neki ljudi kažu ludi su, nije stvarno, Da. ali gledaš te neke čudne ljude na TikToku, na YouTube u Srbiji koji kaže mi ćemo sad kad govorimo s Mađarima podijeliti Bosnu na pola, to nama, izaćemo na more dolje, ono što nas pripada Dubrovnik, a u Mađari će uzeti to do Rijeke. I onda, znaš, svako malo dobiješ tu neku kartu velike Mađarske, neki incident, nešto vamo tamo. I oni se ozbiljno pale na to. Mislim, koliko ima tu stvarno nekog fundamenta, nekog osnove? A to ti je isto ta priča ko u svim teorijama zavjere, ne? Dakle, ja ću napraviti to, ona će on napraviti to, ona će napraviti to. Svi ostali pasivno stoje i čekaju dok ti to Dok ovaj ne radiš. napravi. Mi svi svi pasivno čekamo iznenađeni. u strahu. Niko drugi ne radi ništa, ne? Mislim, ako je to toliko jednostavno, to bi bilo dovoljno do 750 puta, ali nije. Jer da se bilo što toga počne događati, prvo za to moraš imati vojni kapacitet. Dakle, ne radi se samo o napadu 5 dana, ne trebaš održati taj teritorij, izdržati sankcije, svi problemi koji će se razviti. Dakle, Ali ajmo sad pogledati jednu drugu stvar.
Pogledajmo gdje je Mađarska. Znači ja ne mislim da je nama Mađarska strateški neprijatelj niti strateški prijatelj. Pa onaj najveći strateški partner, realno, kad imamo MOL, OTP, banka broj 4 i sve. Intenzivno se naoružava. Financijski. Financije su jako tu. Ali gdje oni ulaze? Gdje ulaze, gdje oni ulaze? Gdje financiraju? Što financiraju sve? OTP su uzeli zato jer je to Hrvatska banka koja djeluje na cijelom području Hrvatske najviše uz more. Ali najveće investicije Mađarske su praktički u Slavoniji. Znate? Sve tamo. Slavonija je tako je. Barem jako puno. MOL je potpuno jedna druga priča, ali opet ne samo zbog Hrvatske, nego za cijelo područje u Istočnoj Europi. Na tome imaju strateško. Ja se sjećam, znači još u vrijeme pokojnog predsjednika Tuđmana, mislim da si i ti bio blizu, kad je predsjednik Tuđman rekao, kad je krenuo proces privatizacija i ulaganja i izgradnje države, rekao je jednu stvar. Talijane se ne smije pustiti u unutrašnjost, a Njemci na obalu, a Njemci i Mađari unutra, upravo zbog tih geopolitičkih kretanja i strateških projiciranja određenih Znači, hoćete reći da su ti interesi odvajkaj, da iz povijesti možemo naučiti da se nije puno promijenilo. Da. Čujte, koliko je samo muke bilo dok sam proglasili gospodarski pojas. Da. A sad eto, ono postoji i posve je normalno. Dakle, to se ti najviše zalagao kad si bio 20 godina. 20 godina, Sve što pokrenem treba negdje 20 godina. Ali se na kraju pokaže dobro, Na kraju se pokaže dobro, ali u početku niko ne kuži. Nadam se da će tako biti sa fuzijom. A sigurno, pa da. Fuzija 20 godina, to je okej. To svi bi potpisali odmah taj rok za fuziju. Evo, 2050. Prva elektrana na mreži. Okej. Ova naša druga nuklearka, si da za? Apsolutno za, pri čemu ne samo da je bilo dobro da smo u Krškom 2, nego je bilo dobro da i kod sebe imamo jednu nuklearku. Znate, da smo mi kojim slučajem napravili nuklearku Privlaka kod Dugog Sela, ne? Mi ne bismo imali iz Krškog samo 17% električne energije, nego smo imali 35% električne energije. I sa 53% obnovljivih izvora, što treba dodati hidropotencijal, dakle 53 i 35, 88%. Znači trebalo bi još 12% iz plina. To bi smo mogli navući iz plinskog terminala i cijela priča bi bila posve drugčija. Ali tu moramo jednu drugu stvar. Znači nije samo proizvodnja, moramo paziti na distribuciju energije. U Hrvatskoj imamo zastarjelu mrežu, HOPS jedva spaja kraj sa krajem, sjeti se samo ispada ove godine. Znači, prvi put je dogodio na veliki ispad kad smo pali svi skupa, cijeli dio. I srećom pa je HOPS je uspio zaustaviti dalje proširenje pada dalje. To ima jedan bitan detalj koji ljudi koji se ne bave sa energetikom ne kuže. Ako se promijeni frekvencija mreže sa 50 Hz na 49 ili na 51 Hz, to bi se mreža raspada. Što drži frekvenciju mreže? Neobnovljivi izvori. Niti vjetroelektrane. Stalni, nuklearke i termoelektrane svojim turbinama. Da. Svojim turbinama. Geotermalne, termoelektrane i nuklearke. Ovo sve drugo je variabilno. I hidropotencijal kad ga imamo. Dakle, to drži frekvenciju. Ovo što je Gordan spomenuo, mi smo uvezani sa jugoistočnom Europom gdje je potpuni kaos. Dakle, mi moramo biti stabilni, moramo biti energetski dostatni. Da je tu još jedna nuklearka, ali ja ne očekujem prije jedno 10 godina, ali ona je realnost. I da krenemo sad trebalo bi 10 godina, tako, ne ide tako lako izgraditi. Zakonske pretpostavke i pripremiti se. Ali ako krene proces izgradnje ovih mini nuklearki, je to onda puno bolje, puno jednostavnije. Ja mislim da će to i puno brže. Jer Merc ide na to sada. Znači, da će ratove male. Tako je. Ne može vratiti ove ponove koje je ugasio, ali ide sada na razvoj mini nuklearki. Moramo ići na male modularne reaktore. To je trend Euratoma. To je bio leitmotiv predstavljanja ovog programa Euratoma. Cijela Europa ide prema tome. Čak i Irska koja nikad nije radila male modularne reaktore i nuklearke općenito ide prema tome. Da, šteta izgubljeni. Zašto Irska? Radi goleme količine servera koji su tamo. Tako je. Da, pa svi trebaju. I nordijske države trebaju. Pa oni koriste klimatske promjene, znači hladnoću, ali treba i energije za hladnoću. Ali si ti skontao onaj problem kada je bio sa nama, oni najveći norveški proizvođač municije, da je trebao dodatnu struju, nije mogao dobiti. Zašto? Serveri TikToka pored njega jeli su struju, nije mogao dobiti te megavate koje treba. Znači trebati sve više električne energije radi elektrifikacije prometa i na kraju krajeva mi ćemo imati gomile električnih auta na Jadranu koje ćemo morati puniti. A nema ni mreže, nema ništa. I zaraditi 440 kW kabel od juga Hrvatske do Zagreba. Jer pametne države rade energetske prstene. A mi ga nemamo još,
Nemamo ga takve funkcionalnosti. Ajde za kraj, što više postoji, ja mislim još uvijek ne znam Ajde za funkcionira. kraj da vas Onaj imam. Tesla energetski prst. da vas imam vas tu, pa da pitam za kraj, hoće pas Vučić? Hoće jednog dana. A dobro, to pritiski, hoće jednom dana, nego ovo svi kažu pada, gotovo Gledaj, je. ako ti ja odgovorim, onda smo opet sutra i u iduća 4 dana smo i na Formeru i Pa na to je, Blicu i to mi je dalje. ideja, da cilj, vidimo, je. to mi je cilj, da čujem sad, hoće, neće. E, Evo, pusti Tončija prvo, pa ti Ajde. zaključi. Evo, Vučić protiv sebe ima cijelu voćnu salatu. Dakle, i to voćnu salatu u kojoj su banane, jabuke sa krumpirima, grahom, čvarci i trešnje, sve živo. Dakle, kako od te jedne potpuno nekoherentne opozicije napraviti jednu koherentnu strukturu koja bi ga Mislim, mogla... tu ne spadaju studenti, ti govoriš slušati. o opoziciji. Studenti Ajmo. nisu službena opozicija, oni se Studenti postavljaju su kao neki studenti, treći faktor. Kao neki treći faktor. Ali u konačnici vlast možeš srušiti samo na dva načina. Politički. Dakle, možeš politički i možeš u dobroj srpskoj tradiciji zadnjih 150 godina izvan institucionalno. Izvan institucionalno, ajmo tu stati, ajmo tu stati. Izvan Dobro. institucionalno, ne. Dakle, njemu se smiješe oba ishoda. Po meni bliži ovaj prvi, izvan institucionalni, koji je dio srpske tradicije, nego politički. Ne. Problem je u tome što u obje varijante na kraju imaš novog vožda koji stabilizira Srbiju nakon takvih potresa. Dakle, imaš jednu mega Godzilu protiv postojeće Godzile na Ali vlasti. to smo imali 5.10. tog 5. oktobra, kad je padao Milošević, sve je bilo spremno. Da. Kao garnitura koja je trebala zamijeniti njegovu je bila... Sve je to bilo na ivici. Da. Ali sad je ne vidim. Kad su prešle oružane snage i kad su prešle tajne službe. To je uvijek tajna služba kad Da, pređe gotovo. uvijek. Da. A nismo ni sad daleko. Dakle, on mora imati protiv sebe dio iz vlastitog sustava koji ga više ne želi jer njima čini život rizičnim kod moguće promjene i onda dođe do promjene. Mislim, to je isti obrazac. Treba li se Europa postaviti isto drugačije? Europa bi davala silne novce, Vučiću i trpi te njegove ignoranciju da nigdje ne spominju da su to novci iz Europe. Više ne, zahvaljujući praktički i tome što je Trump otvorio oči Europi. Kad govorimo o Vučiću, mislim da treba uzeti sad u obzir jednu drugu, konzistentnost i stalnost njegovih poruka. Ajmo se vratiti unazad na slučaj Nastrešnice. 4 puta je rekao dali smo sve dokumente i da bi se svaki put ispostavilo nisu dali sve dokumente. Ispunili smo se uvjete, pa ispunili, pa onda joj fali još ovaj dokument, pa joj smo zaboravili. Nema stalnosti u istinitosti i obavještavanja javnosti. Cijelo vrijeme misli sad ćemo mi to dignuti studente na političku razinu pa ćemo se političkim putem suočavati s njima. Ja se ne slažem sa svima onima koji tvrde da studenti moraju definirati svoj vlastiti politički profil. Ne moraju. Oni moraju ostati tamo gdje su. Oni su katalizator. Jer oni jedino na ovakav način dovode i Vučića i cijeli njegov sustav koji on poslužuje, uključujući medije, do radikalizacije vlastite brutalnosti. Recimo to tako. Pogledajmo sada oko zvučnog topa. Prvog dana tvrdimo da bio je zvučni top. Je li bio zvučni top? Ti si bivši stručnjak. A je. Mislim, dobro. Ali i što se sad događa? Prvi dan, ako sjećate, vojska nema... Nema niko zvučni top. Vojska nije koristila zvučni top, policija je rekla mi ga nemamo. Kaže se da, ali ga ima se. Ne, nema ga se i nema ga se, nije koristila. I onda ga Dačić pokaže. I onda kaže, da, ali pokaže megafon. Kaže, da, ali to je megafon. A pored njega stoji stvarni zvučni top. A kaže, da, ali on ne radi jer nema baterije. Čekajte, o čemu mi pričamo? Tu govorimo o konzistentnosti, istinitosti u javnom objašnjavanju. Znači, jedna od ključnih stvari, to i ti znaš. Znači, kad javno komuniciraš, pogotovo na strateškim komunikacijama. I u kriznome, da. Moraš govoriti istinu. Ne smiješ lagat, ne smiješ biti spor, ne smiješ pratiti narative, moraš diktirati trendove. I moraš biti vjerodostojan. Sve to on to nije. To znači koliko i on i njegovi gube konce u kontroli situacije. Koliko su nervozni, koliko su nestrpljivi i koliko su spremni koristiti takva sredstva protiv vlastitog stanovništva. Ja sad slušam neke stručnjace kaže da, ali da je to bio pravi zvučni top stavili bi ljudi ruke na uši. Netočno. Imate zvukove različite visine. Znate, ali bilo je ružno gledati, ono ima efekt. Zato jer je bio impuls signala niske frekvencije koji je udarao na unutarnje organe i na unutar glave, na centar za stabilizaciju. I ti bježiš od njega. Ne, nego vas izbaci iz ravnoteže i bježite od tog izvora zvuka. To je prirodno. Ono što su oni napravili, to je prirodan potez upravo ljudi koji su izloženi takvom aktivnosti.
I sada se ispada ne da imaju jedan, nego ih imaju nekoliko. I sad kako onda da možete vjerovati njihovim obećanjima, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. I to je taj problem kod srpske vlasti, sa postojeće vlasti. Mediji koji su radikalizirani do bola, riječnik koji se koristi, kako se radi. A studenti su se sada presložili i rekli nastavljamo dalje. Ali će i stanovništvo ići dalje za njima, jer ono što su oni napravili, onu jednu pauzu 15 dana kad su išli pješice do Novog Sada. Oni su razvili cenzuru na taj način. Ne? Naravno. Znači, promijenili su komunikacijski kanal prema stanovništvu Srbije. Izravno. Otišli su, tako je. Znači, licem u lice, zašto protestiraju, protiv koga, s kojim ciljem. Sad kažu, čujem da trebaju nositi evropske zastave, trebaju nositi ovo. Ne. Srbija treba odlučiti svoju sudbinu. Sami. Stanovnici Srbije treba odlučiti što želi, kako žele. Žele li biti dio ovakve Srbije ili žele biti dio evropskog svijeta. Kako će odlučiti? Na njihovoj. Kako će to odlučiti? Kako će to provesti? Opet je njihovo. Znači, mi se ne petljamo, bez obzira što Vučić, kad on izmišlja cijelo vrijeme Hrvati, Ustaše, Albanci, Balije, Kosovari, onda znate da mu je dogorilo do peta i da jednostavno nema više niti jedan argument i sada protiv vlastitog stanovništva koristi argument snage. Trenutka, Krešo, kad ti koristiš snagu i silu protiv vlastitog stanovništva... Gotovo je. To je pitanje trenutka. Samo bih dodao ovome. Dakle, sva srpska imperijalna politika u povijesti bila je zapravo balkanska kopija ruske imperijalne politike. Vučićev model vladanja Srbijom je kopija Putinovog modela vladanja Rusijom. Dakle, ako ti režimi tako postupaju prema vlastitom stanovništvu, onda si možete misliti što misle i kako bi postupali prema stanovništvu drugih zemalja i drugih nacija. Vidjeli smo to u 1991. Tako je. Dakle, to se nije promijenilo. I ono što je meni dobra usporedba kada govorimo o današnjoj Srbiji, kad pričam sa nekim u zapadnoj Europi, posebno s nekim Francuzom, plastično dočaram o čemu se radi. Dakle, imate situaciju u kojoj je 30 godina nakon rata, dakle 75. u Njemačkoj predsjednik Njemačke, bivši šef Hitlerjugenda, ne? Ministar vanjskih poslova je gospodin Goebbels, ne? Dakle, šef Njemačke fronte rada je ministar gospodarstva. Dakle, to je ono sa čim se Hrvatska danas suočava. Dakle, sa Srbijom koja nakon pada Miloševića nije prošla denacifikaciju, nego i dalje ima na sceni iste ljude koji su bili 90-ih i brije na potpuno iste priče. Ja mislim da još niko nije rekao da je predsjednik tamo Mr. Goebbels. On mislim da ćeš dobiti, ne jedno, dobit ćeš više naslovnica Informera nakon ovoga. Ne? Definitivno. Definitivno. Dakle, načelnik je Artur Sajsin, dakle, predsjednik Srbije, Artur Sajsin Kvart, šef Hitlerjugenda, a ministar vanjskih poslova je Josef Goebbels. Ne? To je, on je Milošević glasnogovornik, de facto, Dačićev. Tako, da. Ne? Znaš kad mi možemo računati na to da će Srbija biti demokratsko društvo spremno za ulazak u Europsku uniju i biti konstruktivan partner u tamo? Ono trenutka kad Srpska pravoslavna crkva prizna autokefalnost Crnogorske pravoslavne crkve. Jako teško pitanje. Vi se otvarate puno tema. Ajmo samo... Pa zato se... svaka vam čast, ali mogli pričati, ide vrijeme. Ali već jednom su to napravili kad je nastala Makedonska pravoslavna crkva. Pa morat će i oni nešto promijeniti. Ali mislim samo za kraj, je li mi pre meko reagiramo na sve to što se događa u susjedstvu? Puno je prigovora to kako se tretiraju hrvatski građani na granicama, novinari. Imamo tamo i realno blagi protesti. Samo smo rekli nemojte putovati u Srbiji, fakat Hrvati ne putuju u Srbiji. Što znači blagi protesti? Diplomatski. Pa diplomatski. Tako je, a kako bi trebali? Mislim, ja nisam zato nikad da se pokazuje sila, pogotovo ne javno. I pogotovo ne tako da poslije Vučić može reći da bi se on bio, da mi budemo kao opravdanje. Ne, tu se slavimo s njim, apsolutno. To je unutarnji srpski politički proces s kojeg mi žarko želimo da završi u europskom smjeru. Ali ako je njihova vizija da Srbija bude balkanska gubernija Ruskog carstva, i ako je to njihova legitimna želja, neki Bog da zdravlje. To je, u slučaju, Srbija ima pravo definirati samostalno koji je njihov režim na granici. Koga će pustiti u državu? Kao i mi, ja se slažem. Samo je ono... Nema tu, to je njihovo autonomno pravo.
Mogli mi ovako sve još dugo nastaviti, ali na kraju smo još jedne špice s macanom, mislim da će nam biti ovo najdulja dosad. Pretplatite se, to znači besplatno i pojavit će vam svoj QR kod, koristite, skenirajte i gledajte nas na pametnim televizijama, nemojte gledati na tim malim mobitelima jer su ide emisije jako zanimljive i duge, pa onda je na mobitelu gledat nezgodno. Pišite nam, komentirajte koje teme, koje goste želite vidjeti ponovo u podcastu. O ovoj temi sam siguran da ćemo opet snimati uskoro podcast jer se ovo mijenja iz mjeseca u mjesec. Ali bili ste odlični. Iz tjedna, ali bit ćemo svaki mjesec, ponoviti, ne možemo svaku subotu pričati o tome što se dogodilo u vanjskom svijetu, ali biramo zanimljive sugovornike, pa to onda se vrijedi pogledati, evo kažem i par mjeseci kasnije ispostavi se da smo sve rekli što treba, da nije bilo previše navijanja. Gledamo se ponovo sljedeću subotu u 10 sati. Do gledanja.